ja sam jučer prije svega odgovorio na insinuaciju gospodina Bukovina, koji pravi u svakoj situaciji u Republici Hrvatskoj koristi kako bi dobio medijski prostor. To je učinio jučer. Mi smo pitanje, zastupničko pitanje gospodina Bukovina, kao što sam rekao, zaprimili koliko sam rekao 1. travnja, naravno ispitni toga zatražili očitovanje gospodina Komičke fonda, gospodin Komičke to se već to poslao prema ministarstvu i ministarstvu prema tijelima vlade. Tamo se događa jedan drugi dio procesa, ministarstvo za taj drugi dio procesa nije zaduženo i tu priča što tiče nekog ministarstva.